Ćao ljudi, gdje ste ljudi? Danas u današnjoj epizodi ću vam pokazati kako nekom da banujete channel, da više ne može da gleda vaše videe na YouTube-u. Naprimjer, jedan lik mi je slao neke ružne stvari, evo to je ovaj profa brate. I ja sam mu banuo channel da više ne može da gleda moje videe. Sada ću da banujem channel jednoj mojoj drugarici koja mi stalno postavlja ružne komentare. Evo kako napraviti vrhunski sendvič, to je jedan moj video, to je na kanalu Pijalist King. Izvinite zbog prošlog videa zato što je onako retardiran na kanalu Serbian Games Super DJ. Evo, na primjer, Lazar Ljubičić, on mi je dobar drug, njega neću, nego ovo ovdje Johana Matić. Vidite, ovako, stavite ovdje ovu strelicu i vidite, ovdje ćete se pojaviti ovako. Kliknite ovdje levi klik i ban from channel. Ovaj video je za tebe, Jovana. Samo ne znam kako ćeš ga gledati. Znači, ban from channel. Ali dobro, mene sad žao da je banujem. Dobro mi je drugarica. Evo, banovo sam je. Evo i ovaj profa, brate. I njega, tako, brate. Tako. Lazu neću, on je dobar. I to bi bilo to za današnju epizodu. Znači, mnogo loš kvalitet snimka znam. Program za snimanje mi se sjebo. Evo, sad ću da skinem novi. Evo, gledajte, sad ću da skinem. Tako. I sad ću to ja lepo da skinem. Snaći ću se ja već. A do tada, ćao.